Nekoliko stotina ljudi okupilo se utorak ispred zgrade Skupštine Crne Gore u Podgorici, gdje su majke s troje i više djece poručile kako počinju sa štrajkom glađu. Ugrijalo sunce pa milina. A noćas kako je bilo? Pa i noćas, dobro, samo što malo sporije sviće vam. Traže da vlada Crne Gore odustane od mjere štednje kojom im je naknada smanjena za četvrtinu. Ovo socijalno davanje u Crnoj Gori od januara 2016. prima 21.000 žena. Premijer Duško Marković poručio je ranije majkama da idu kući jer protestima neće dobiti ništa. O zakonitosti naknade tek se treba izjasniti Ustavni sud, a vlada je po osnovu njenog smanjenja planirala uštedu od 16 miliona eura. Kako navode mediji, dio majki okupljenih je na poziv Željke Savković, predsjednice koordinacijnog odbora majki, krenuo u šetnju pored Skupštine, dok je dio ostao ležati. One šetaju od Blažovog mosta do pošte i nazad. Majke Crne Gore mogu sve. Ograde su makli, nije su nam ni trebale, jer možemo mirno i demokratski da protestujemo i promijenimo vlast, poručila je Savković. Ona je pozvala Ustavni sud Crne Gore, jer kako kaže, vjeruje kako će ljudi koji sjede tamo shvatiti kako čovjek izgubi čast za tren ako ne donese pravu odluku. Na protestu su bili i funkcioneri Demokratskog fronta, Demosa i Demokrata. Crnogorska vlada je prošle sedmice predložila Ustavnom sudu da donese rješenja kojim se ne prihvataju inicijative dijela opozicije, Unije slobodnih sindikata i građana o ukidanju odluke o umanjenju naknada majkama. Glasovima 42 poslanika, krajem prošle godine naknade majkama smanjene su za 336 na 264 eura i sa 192 na 144 eura.